Pozdrav dragi petaši, evo nas u još jednoj video nastavnoj jedinici, nažalost ponovno smo primorani preći na ovaj vid nastave, međutim vjerujem da ćemo i na ovaj način usvojiti nove nastavne sadržaje. Ispred nas je nova nastavna jedinica, ako se mene pita, iznimno zanimljiva, a još više važnija. Znači, veoma, veoma važna nastavna jedinica. Riječ je o sirovinama. Govorit ćemo što su to sirovine, koje vrsta sirovina imamo, zašto nam one koriste, kakva je potražnja za njima, jel se ta potražnja za određenim sirovinama mijenjala kroz povijest. Govorit ćemo o rudama, govorit ćemo o okolišu, govorit ćemo kako se treba odnositi prema rudnim bogatstvima, jesli oni iscrpne ili neiscrpne, i kako njihovo prekomjerno iskorištavanje utječe na život, prvenstveno na naš okoliš. Pa krenimo sa samom definicijom sirovina. Jedna jednostavna, kratka definicija bi bila da su sirovine tvari koje uzimamo iz prirode radi njene obrade. Znači, to su korisne tvari koje, da bi koristile čovjeku, je potrebno preraditi, na primjer nafta, zemni plin, ugljen itd. Najvažnija sirovina u 19. stoljeću bio je ugljen. Ugljen je potakao industrijsku revoluciju. Međutim, u novijem vremenu, u krajem 20. i evo 21. stoljeću, ključna sirovina je nafta. Međutim, njoj ćemo se vratiti nešto kasnije, vidjet ćemo kakav je ona nadimak stekla zbog svoje važnosti u tom 21. stoljeću. Bitna je za sve nas. Osim sirovina imamo i rude. Rude su stijene koje sadržavaju veće količine korisnih tvari. Znači, i njih koristimo u svom svakodnevnom životu. Razlika između ruda i sirovina je ta što su rude u stijenama, a sirovine mogu biti i, imamo, na primjer, sirovine koje dobivamo od životinja, od biljaka itd. To ćemo vidjeti kasnije koje sirovine dobivamo od biljaka i životinja. Dok su rude stijene koje sadržavaju korisne tvari za čovjeka, na primjer razne metale, željezo, olovo, bakar, čelik itd. Ne možemo, gotovo da ne možemo zamisliti život danas bez tih nekih osnovnih ruda, posebice metalnih ruda. Ovo su neke od sirovina ovdje na slici. Kao što vidimo ovdje, ugljen. Ugljen je bio, rekli smo, veoma važan pokretač industrijske revolucije. Na ugljen je radio parni stroj. Danas je to nafta. Ovako izgledaju to naftna crpilišta. Tamna, crna tvar koja nam je iznimno važna. Nazivamo je crnim zlatom. Vidjet ćemo kasnije zašto. Zemni plin, također iznimno važna sirovina. Ovo su područja u svijetu gdje se nafta najviše iskorištava, to jest gdje je najviše zastupljena. Pa vidimo da je to Kanada, Venezuela, Arabija, Saudijska Arabija, Rusija, tu imamo Irak, Iran i ostale države nešto manje. Znamo, na primjer, da je Saudijska Arabija iznimno bogata država, znamo da je tu većinom pustinja, oni su upravo bogati zbog te nafte, odnosno zbog velike potražnje za naftom. Ovdje vidimo da se nafta izražava u barelima. Barel bi bio u prijevodu kao neka bačva. Jedinica je za količinu, kad govorimo o nafti. Jedan barel ima približno 159 litara. Često čujete, ne znam, pala je cijena barela ili porasla je cijena barela nafte. Znači, jedan barel je 159 litara.
Od nafte možemo raditi razne stvari, maziva, ulja, dizel, benzin i tako dalje. Vidjet ćemo to kasnije. Ovo su rude, zlato, plemeniti metali, na primjer, srebro, olovo, željezo. To su rude, znači tvari iz stijena koje čovjek prerađuje i koristi. Ovdje vidimo još neke od njih, bakar, aluminij, mesing, prokrom i tako dalje i tako dalje. Rude, rudnici rude, veoma težak, zahtjevan posao, naporan posao, ovisno o kojoj se rudi radi, ovisi koji je teren. Vidimo kako izgleda ogromna rudna iskopišta. Većina rude, to jest rude, imamo kao izvore energije i ostale rude. Što se tiče ruda kao izvora energije, tu možemo nabrojati ugljen, naftu i zemni plin. Nafta je danas iznimno, iznimno važna. Automobili najčešće idu na naftne proizvode, bio to benzin ili dizelska goriva, koristimo i maziva, ulja i tako dalje. Od nafte se rade i plastika. Vidjet ćemo to kasnije na slici. Crnim zlatom je prozvana upravo zbog njene ogromne potražnje u modernom svijetu. Rekli smo što je ugljen bio u 19. stoljeću, danas je to definitivno to crno zlato nafta. Sirovine, kao što smo rekli, možemo dobiti od biljnih i životinjskih dobara. Oni mogu biti različiti, tako na primjer od ovaca dobivamo vunu, meso, mlijeko od krava, ovaca, koza i tako dalje. Znači, sirovine mogu biti i biljna i životinjska dobra. Biljna, na primjer, maslinovo ulje. Vidimo ovdje pogon na sirova goriva, na sirovine. Od nafte radimo različite stvari, gumu, plastiku, maziva razna, pokrećemo razne strojeve na naftu i tako dalje. To odnosno naftne prerađevine. Dizel, benzin, to su sve naftne prerađevine. Biljna i životinjska dobra, vidimo, imamo masline, maslinove plodove i dobijemo na kraju proizvod koji nazivamo maslinovo ulje. Životinjska dobra, rekli smo, mlijeko, meso, vuna, to su sve sirovine. A rude su tvari iz stijena. Ugljen je ruda, željezo je ruda, čelik je ruda i tako dalje i tako dalje. Rekli smo da je ugljen bio iznimno važan posljedica industrijske revolucije, naravno i danas je, ali danas je nešto značajnija nafta. Međutim, trebamo biti svjesni da su to neobnovljivi izvori energije i oni su iscrpni, odnosno nisu neiscrpni. Posebice danas, kad je razvojem industrije ta prerada napredovala, možemo dobiti ogromne količine sirovina, a rekli smo da je sada preko 7,5 milijardi stanovnika na zemlji, znači potreba za tim sirovinama je sve veća i veća. Sirovina je, na primjer, i drvo, i drvo je sirovina. Vidjet ćemo kasnije na slici kako se čovjek odnosi prema jednoj od najvećih šuma, odnosno prašuma na zemlji. Ovo je slika koja pokazuje da trebamo brinuti o okolišu i čuvati sirovine i rude, jer one nisu neiscrpne. Te rude su nastale, to sam zaboravio reći, od ostataka biljnog i životinjskog svijeta u davnoj prošlosti prije nekoliko milijuna godina, koje su se taložile na zemlji, odnosno zemljinoj unutrašnjosti. Ovdje vidimo stare rudnike, ovdje vidimo kako se te šume uništavaju, odnosno deforestiraju. Deforestacija je proces sječe šuma. Međutim, ovdje vidimo, navodno se u Amazoni svaki dan posječe površina približna površini Republike Hrvatske.
ali postoji nešto što se naziva i pošumljavanje. Ljudi teže pošumljavanje, sad možemo promišljati, mogu li ljudi, možemo li mi pratiti pošumljavanje, tu deforestaciju, možemo li pošumljavanje pratiti deforestaciju, je moguće da u tolikoj mjeri pošumljavamo da na neki način izjednačimo s tom deforestacijom. Ja mislim dosta teško, jer da bismo posjekli jedno stablo, koliko god ono bilo, potrebno nam je današnjim strojevima, pa ne znam, maksimalno nekoliko minuta. A da bi naraslo jedno stablo, potrebno je puno više vremena. Stoga moramo biti iznimno pažljivi prema sirovinama, ali i rudama. Međutim, postoji nešto što se naziva recikliranje. Recikliranje bi bilo izdvajanje materijala iz otpada i njegovo ponovno korištenje. Na taj način smanjujemo troškove. Jer da bismo dobili proizvod neke sirovine, na primjer stol, potrebno je posjeći drvo, potrebno je drvo dovesti u prostor gdje se pravi namještaj, potrebno je nekog platiti da to napravi. Znači, dosta iziskuje velike troškove. Međutim, kad mi recikliramo, potrebno nam je dosta manje troška. Smanjuje se onečišćenje i zagađenje reciklaža. Samim tim čuvamo prirodu, ali i štedimo sirovine. Što se sve može reciklirati? Ovo je znak za reciklažu. Samo, na primjer, staklenih boca se svaki dan proizvede negdje oko pola milijarde. Znači, recikliranje, odvajanje, otpada i ponovna prerada i upotreba. Papir, karton se može reciklirati. To vjerujem svi znate. Metal, staklo, plastika, biootpad također, dobivamo humus od biootpada, važna je stvar, to govorili smo, spominjali smo humus kad smo radili tla, tekstil i tako dalje i tako dalje. Znači sve je to moguće reciklirati i potrebno reciklirati da bismo uštedili novac, da bismo zaštitili, očuvali prirodu i da bismo smanjili iskorištavanje sirovina. Ovisi u kojem gradu živimo, imamo više ili manje prilike za odvajanje, selektiranje otpada, jer bez selekcije otpada, odnosno sortiranje otpada, ne možemo primijeniti ni reciklažu. Znači svaki odvojeni kanta ima jednostavno, zelene su najčešće za papir, crvene su za metal, plastiku, znači potrebno je selektirati kako bismo ih mogli reciklirati, odnosno ponovo upotrijebiti. Osim izvora energije koji nisu obnovljivi, imamo i obnovljive izvore energije, tako naprijed možemo koristiti energiju vjetra, energiju sunca, energiju vode, plime, oseke i tako dalje. Mi u Hrvatskoj posebno imamo to bogatstvo gdje bi mogli iskoristiti obnovljive izvore energije, posebice sunce, pa dobrano i vjetar. Međutim, na tomu se možda ne radi koliko se trebalo raditi, ali sve više i više ljudi spoznavaju, pa i u Hrvatskoj, važnost korištenja obnovljivih izvora energije. Što bi bilo ključno u ovoj nastavnoj jedinici? Da znamo što su to sirovine, koje vrste sirovina imamo i zašto su nam one važne, posebice nafta i ugljen, rude, što su to rude, koje vrste ruda imamo. Svi znamo, posebice željezne rude, metalne rude, čelik, olovo, željezo i tako dalje, što je recikliranje, zašto nam je ono važno, što se možemo reciklirati i što su to obnovljivi izvori energije. Nadam se da vam je bilo zanimljiva nastavna jedinica i vjerujem da će nam biti svima to na korist. Hvala vam na pozornosti.